da smo imali prigodu danas ovdje biti u Sućurju. Povijesna stvar i za Pelješki most utorak, to je Pelješki most, najveći infrastrukturni projekt, vrijedan 526 milijuna eura, 357 milijuna eura bespovratnih sredstava. To je dobro za one poput Milanovića koji se pitaju zašto smo u Europskoj uniji, gdje su pare. Evo tu su pare, 357 milijuna eura, ne bi ih niko drugi dao. I da nije bilo članstvo u Europskoj uniji, taj most se ne bi izgradio. Naša je vlada učinila sve, od pravne podloge, političkog lobiranja, donošenja ključnih odluka, dobivanja svih suglasnosti, postizanja dogovora i sa vlastima u Bosni i Hercegovini, jug Dalmacije, jug Hrvatske, južni dio Dubrovačko-neretvanske županije, sada ovim suverenističkim potezom postaju u potpunosti integriran sa prometnom infrastrukturom Hrvatske i mislim da je ovo potez koji će ostati trajno. Taj most će trajno povezati Hrvatsku i mislim da smo napravili nešto što će generacije Hrvata, svih oni koji budu posjećivali jug Hrvatske, znati cijeniti. Gospodin Milanović je... Molim? Pa naravno da je sve spremno, aktivnosti će biti tamo cijeli dan, dakle očekujemo brojne naše ljude iz Dubrovačko-neretvanske županije i svih krajeva Hrvatske da se okupe, bilo na Komarni, na Brijesti, mislim da je to događaj koji zavrijeđuje da ga dostojanstveno obilježimo, a da već od ponoći promet krene i da nam je lakše, jednostavnije, brže, bez čekanja na red prilikom prelaska granice Bosne i Hercegovine kod Neuma, jednostavnije i lakše doći do Dubrovnika.